Biootpad čini više od 30% kućnog otpada. Zašto ga je važno odvajati od ostalog otpada? Zato jer onaj tko to ne čini stvara veću količinu otpada koji se odlaže na odlagalištu, ali i doprinosi stvaranju opasnog stakleničkog plina metana, a ujedno i globalnom zatopljenju. I to nije sve. Vlaga iz biootpada na odlagalištima povećava količinu procjednih voda koje mogu onečistiti i vodu koju pijemo. Pravilnim odvajanjem već na kućnom pragu možemo doprinijeti smanjenju količine proizvedenog otpada i proizvoditi vlastiti humus, organsko gnojivo bogato hranjivim tvarima. Osim što kompostiranjem možete proizvesti vlastiti humus, odvajanjem biootpada i njegovim kompostiranjem možete smanjiti količinu otpada u kanti za miješani otpad za 30%. Tako možete smanjiti mjesečni broj odvoza otpada iz kante za miješani otpad i imati manji mjesečni račun za uslugu odvoza otpada. Važno je odvojiti sve što se može kompostirati. Kompostiram, činim dobro za svoju zemlju.